Tijekom jučerašnjeg dana izuzet je 71 uzorak sa sumnjom na koronavirus, od čega je na području Koprivničko-križevačke županije potvrđeno 47 novih slučaja bolesti COVID-19. Ozdravile su 44 osobe, a na bolničkom se liječenju nalazi 55 osoba. Preminule su dvije osobe s pozitivitetom na koronavirus, koje su u kliničkoj anamnezi imale i druge bolesti. Župan Darko Koren rekao je kako aktualne epidemiološke brojke novooboljelih ne govore da je situacija dobra, ali niti da eskalirate, je donijeta odluka o povratku učenika u školske klupe. U obzir smo osim zdravstvenih uzeli i činjenicu da je do kraja školske godine nešto više od mjesec dana, te da će se povratkom na nastavu uživo kvalitetno obavljati nastavni proces i zaključivati ocjene. Online nastava ima sociološku, društveno-psihološku i pedagošku komponentu sa svojim posebnostima, te smatramo da učenicima treba omogućiti da se vrate u škole, pojasnjuje župan. U Varaždinskoj županiji tijekom 24 sata evidentirano je 111 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Broj novozaraženih u tjedan dana na 100.000 stanovnika je 502, dok je 14-dnevna incidencija na 100.000 stanovnika 1006. Na bolničkom liječenju u Općoj bolnici Varaždin nalaze se 182 osobe s težom kliničkom slikom. U jedinicama intenzivnog liječenja na respiratoru se nalaze 24 osobe, a u posljednje 24 sata preminula je jedna osoba pozitivna na COVID-19. Tijekom jučerašnjeg dana testirano je 402 uzoraka, pri čemu je udio pozitivnih među simptomatskim pacijentima 40%, a udio u svim testiranim uzorcima iznosi 28%. Jučer je bio organiziran treći ovotjedni punkt za masovnije cijepljenje, na kojem je primijenjeno 1085 doza cijepiva AstraZeneca. Najavljene su još veće količine cijepiva, pa županijski stožer civilne zaštite poziva sve građane Varaždinske županije da što prije iskažu svoj interes za cijepljenje, i to primarno putem prijave na platformu cijepise.zdravlje.hr. U protekla 24 sata u Međimurskoj županiji obrađeno je 219 uzoraka, od čega su evidentirana 62 pozitivna nalaza na koronavirus, što je 28,3% pozitivnih od broja testiranih. U protekla 24 sata oporavilo se 95 osoba. Broj pozitivnih osoba u Međimurskoj županiji na današnji dan je 565. U županijskoj bolnici Čakovec hospitalizirano 86 pacijenata pozitivnih na koronavirus. U protekla 24 sata hospitalizirano je 9 pacijenata, otpušteno je 10 pacijenata, a 5 je pacijenata na invazivnoj respiraciji. U protekla 24 sata nema preminulih osoba. Dogovorom između Zavoda za javno zdravstvo Međimurske županije i grada Čakovca u trijažnoj garaži županijske bolnice Čakovec danas je organizirano cijepljenje protiv koronavirusa. Cijepiti su se mogli svi punoljetni građani, bez obzira jesu li se prijavili preko aplikacije Čakovečkog doma zdravlja. Masovno je cijepljenje započelo u 9 sati te je produženo do 18 sati, a građani su primili cijepivo AstraZeneca. Zbog sve većeg broja kupita naših sugrađana, prvenstveno građana treće životne dobi koji nemaju prijevoz, znači teško im je otići do Nedelišća ili Murskog Središća, moraju nekog angažirati da ih vozi, odlučili smo se zbog svih tih upita da napravimo ovdje u gradu Čakovcu jedan punkt. Grad je uskočio, sve, rekli smo što god treba, dali ljude, dali financijski, dali opremu da ćemo dati, ustupiti, jer smatram da grad Čakovec treba imati svoj punkt za cijepljenje. Dogovorili smo evo sa Zavodom za javno zdravstvo da i Čakovec ima taj punkt i mi ćemo voditi brigu i dalje o tome da se naši građani iz područja grada Čakovca mogu cijepiti ovdje u Čakovcu. Zašto ste se vi odlučili cijepiti? Pa zato jer nisam bio. Ajde, idem da se cijepim, jer svi se cijepi onda pa se mora šiti, ne? Ovo vam je prva doza? Prva. Kako se osjećate? Pa, oči se dobro. Nisam, ne sam ja nič kad bi išao na testiranje, kašu, kaj. To je sad trend. I vjerojatno je dobro za zdravlje. Jel vjerujete da će to zapravo pomoći i spriječiti? Pa trebalo bi već sada biti bolje. Dođite i cijepite se i da već to jedanput bude i da kraju. Kako se vi osjećate nakon cijepljenja? Sve je u redu. Cijepljenje će se u Čakovcu nastaviti i tijekom idućeg tjedna. Građani će se moći cijepiti radnim danom od 9 do 18 sati na dvije lokacije. U prijepodnevnim satima, odnosno od 9 do 13 sati u prostorijama Županijskog zavoda za javno zdravstvo, a od 13 do 18 sati u suterenu bolnice, odnosno u trijažnoj garaži.